takvi ljudi poput Trumpa ili Muska, sad ću, reću i Putina, su strašno slojeviti, paradoksalni, kontroverzni i polarizirajući, jednostavno razdvajaju ljude u tabore, u kampove, jel? A Putin je jako dobar primjer. Što se dogodilo s tim ukrajinskim ratom? Imaju dvije struje ljudi koje sam ja barem prepoznao. Jedne su, Putin, zlikovac in general, Rusi su zlikovci iz američkih filmova i to je to, dalje se ne raspravlja o tome. I ima ovaj drugi dio koji kaže, pa ok, možda je američka čizma malo prejako stisnula njihov rat, možda se nisu trebali širiti u Ukrajinu protiv dogovora, možda je Rusija bila isključena iz pregovora za ulazak u NATO, efektivno su joj okrenuli leđa. Ali opet, jedno je i drugo. Definitivno je američki pritisak bio puno prevelik. Definitivno je Putin taj lik kakvim ga želeo karakterizirati. On ima svoj plan, on ima svoj cilj za Rusiju. On je oduvijek nevjerojatno transparentan po pitanju toga. On želi osigurati svoju naciju. Rekao je svima što su prijetnje koje stoje pred njime. I bavi se s njima već 20 godina. Ne znam, očigledno je istina negdje između. I nije rješenje da se podijelimo u te kampove lijevo, desno, Amerika, Rusija, nego da sagledamo situaciju i kažemo ok, ovo je katastrofa situacija, ljudi ginu i moramo to na neki način riješiti. Jedan, drugi ili treći. Ali dok god smo na taj način podijeljeni po pitanju te ideje kako da dođemo za isti stol i kako da nađemo neko rješenje. Isti problem, evo, možda je najbolji primjer u biti toga. Gaza. Treba Gaza Riviera. To je možda još gore od ovog s papom, iskreno. Ali to pitanje je... It will be nice, beautiful. Ali to pitanje je toliko kompleksno. I ti gdje god zoomiraš u povijest, možeš reći ili ova strana je u pravu. I jednostavno ne možemo na taj način donijeti odluku. Kao definitivno jedni i drugi imaju svoje razloge zašto žele biti tamo. Uh-huh. A ono o čemu mi raspravljamo i dalje, nakon svih ovih desetljeća je tko ima pravo na taj plod zemlje. Uh-huh. Pa valjda je vrijeme da prihvatimo da smo se našli sad u ovoj situaciji i da moramo spriječiti te stravične ljudske sudbine koje se događaju. Moramo naći neko treće rješenje jednostavno. Gaza Riviera je jedino. Nema ništa drugo. Ali taj Trump je brutalno radikalan. Ja. Radikalan je. Koliko sam ja shvatio sad prema informacijama sa X-a da su potpisali ugovor sa Ukrajinom oko ovih rijetkih minerala. Koliko sam shvatio ja ovako kao laik, promatrač, komentator, do sad nisam komentirao, evo sad malo pričamo nas dvojica o tome, je zapravo ideja da će američke kompanije eksploitirati tamo tu rijetku zemlju, kako oni to rare earth minerals, jel? I kako će američke korporacije tamo to eksploitirati, to su mahom pozicije gdje se trenutno odvijaju ovi sukobi i očito će biti nekakav deal i sa Rusima u pozadini. Koliko će to transparentno Trump iskomunicirati, treba vidjeti. Ne sumnjam uopće. Misliš da hoće? Mm-hmm. Da. Ja, mislim da dobiva jako puno samopouzdanja iz toga što govori, što god želi i onda još kad to uspije backupat. Ali da, mislim, opet kod Trumpa doživljavam to što on radi, opet iz svoje nekakve laičke perspektive, kao razumijem ga. Amerika ima ogroman problem sa dugom. Svijet se deglobalizira, makar on je veliki uzrok toga. Uh-huh.
Do sad su se mogli oslanjati na dolar da pokrivaju svoje dugove. Kao mogu vidjeti da ako razmišljaš isključivo kao nekakav biznis lider koji ima 4 godine da ostvari što bolje rezultate i dobije što bolji bonus, upravo tako bi se ponašao. Najteži zadaci na početku. Da. Sad još imamo apsolutnu dominaciju u svijetu, sad ćemo to riješiti sa dugovima, svi će nam morat plaćati jednostavno i onda kad se ide globalizira društvo, mi smo ok, izvukli smo maksimum iz toga. Kao opet stavljam riječi u njegova usta, ali čini mi se da je to više manje sukus politike. I sad ono što smeta s druge strane ljudima sa lijeve strane spektra je što za početak ne percipiraju da je to nešto što je američka politika bila kontinuirano, cijelo vrijeme se to događalo. Samo se nije toliko aktivno pričalo o tome, ne barem toliko direktno. I sad nije ovo velika promjena američke politike, ono što je Trump napravio, izložio je dosta na vidjelo. I to je glavni razlog zašto sam ja iskreno favorizirao Trumpa na ovim izborima, jer mislim da je, pogotovo za Europu, gdje živim i koju volim i za koju mislim da je vrlo relevantna za cijeli svijet, pogotovo za Europu je dobro bilo da shvati, hej, ok, moramo se pobrinuti sami za sebe, Big Brother više nije tu za nas, eksploitaju naš kapital već godinama,